Vizualizacija osigurava stabilnost karakternim ljudima u ostvarenju vlastitog cilja. Želim ti više radosti i samopouzdanja u svakom treningu, zato ću... Ako si spreman, zauzmi sjedeći ili ležeći ugodan položaj i nemoj se previše brinuti ako ti misli odlutaju, jer to je ideja našega mozga, odnosno njegova uloga je da nam pomaže u ovom svijetu sa različitim scenarijima. Uvijek imaš priliku vratiti se prema disanju i senzaciji disanja, izmjeni zraka, širenju i skupljanju vlastitih pluća. Neka ti to bude siguran centar koji će ti biti povratak od različitog lutanja vlastitih misli. Ajmo se lagano zagrijati sa dubokim udahom i još jačim izdahom. Slobodno se isforsiraj, ovo je trenutak kada ćeš osjetiti vlastito tijelo. Svoje disanje do one razine koje ti najviše odgovara i nemoj propustiti ovo stanje da primjetiš i one najmanje promjene koje se dešavaju u tvome tijelu. Daj si trenutak da potpuno osjetiš vlastito tijelo. Iako ti misli odlutaju, to je sasvim ok, samo se vrati na taj čvrsti, uspravni udah. I lagani, lagani, lagani izdah. Ovo je savršen trenutak da shvatiš gdje se nalaziš i šta te okružuje. Da shvatiš jasnu granicu između onoga što je van tebe i onoga što se nalazi u tebi. Postani svjestan svoje senzorike. Senzorike dodira i kože koja radi jasnu granicu između toga vanjskoga i unutarnjeg. Točno osjeti na svojoj koži sve one dodirne točke sa površinama na kojima se nalaziš. Osjeti pritisak i sa svakim izdahom neka taj pritisak postaje mekan, lagan. U svijet. Koliko je to sve toliko jednostavno. Ta interakcija koja se dešava, kao što su zvukovi koje upravo čuješ. Šta sve čuješ u blizini vlastitoj, a šta je daleko, daleko od tebe. Se vrati svom udahu i zraku koji čitav život ulazi u tebe i širi tvoja pluća. I izdahu koji dio tebe ostavlja u svijetu. Sada ćeš u vlastitim mislima otvoriti oči i ispred sebe ćeš vidjeti okruženje u kojem se želiš naći. Ono neće biti blizu, ali neće biti ni daleko. Biće nešto malo niže nego što si ti. I da bi došao u to okruženje, potrebno je proći dva praga od tri stepenice. I sa svakom stepenicom ti ćeš biti sve bliže i bliže. I to okruženje će biti sve jasnije i jasnije. I da bi znao da je jasnije, koristit ćeš svoje senzore, jasne boje i detalje materijala koje želiš vidjeti. Zvukovi koji dopiru od jednog ili više ljudi. Miris i dodir. Svi pokreti koje radiš su u tvojoj kontroli. Sve reakcije koje imaš su u tvojoj kontroli.
svi ishodi su u tvojoj kontroli. Vrati se svom udahu koji je čvrst i stabilan i izdahu koji je potpuno opušten. Osjećaš laganu nestrpljivost u vlastitom tijelu i vrijeme je da ju lagano zadovoljimo sa ustajanjem i lagano ćemo se sa spuštanjem kroz svaku stepenicu biti sve bliži i bliži okruženju i sve spremniji i spremniji da napravimo ono što želimo. Sve je toliko jednostavno, samo se vrati nazad svom disanju i zakorači na prvu stepenicu. Na drugu, jasno vidi i čuj i osjeti sve što te okružuje. I zadnja stepenica. Sada već možeš prepoznati detalje koliko se ljudi nalazi ili da si sam potpuno. Koje su boje koje te okružuju? Koji rekviziti te čekaju ili izazovi na kojima se trebaš definirati, uvježbati ili istrenirati. Vrati se ponovo na disanje i kad si spreman zakoračit ćemo ponovo na prvu stepenicu. To su zadnje tri stepenice prije naših performansa. Idemo, prva stepenica, druga i treća. Nemoj se još uključivati. Stani, pogledaj. Miris je toliko intenzivan, toliko je jasan. Zvukovi su toliko čisti. Jasno ti je sve što trebaš napraviti. U glavi to potpuno vidiš. I neovisno kojom brzinom se krećeš, da li će to biti jako sporo ili jako brzo, tvoj trening će krenuti za 10 sekundi i kako se približavamo kraju odbrojavanja, ti i tvoj osjećaj unutar tijela će biti nevjerojatno spremni jer ti si u kontroli svega. Tvoje tijelo je nevjerojatno moćno, čvrsto, osjetiš svaki mišić na svom tijelu, svaki pokret. Ti si u kontroli svega što se dešava. 10, 9, 8, 7, temperatura raste. 6, 5, 4, uzbuđen si jako i jedva čekaš. 3, 2, su ti misli odlutale i u jednom trenutku samo se sjedi sa strane. Koncentriraj se na disanje i na detalje koje možeš kroz svoju senzoriku osjetiti i kada si spreman samo nastavi dalje.
Hvala ti što si još jednom bio sa mnom, želim ti puno radosti i samopouzdanja u svakom treningu.